Bok ljudi, pozdrav svima. Tema današnjeg videa je vrijednost i društvene mreže. Htio sam nazvati video vrijednost i lajkovi na Facebooku, ali to bi bilo malo previše specifično, iako to je dobar dio onoga što ću sada govoriti. Znači, živimo u takvom društvu koje, nažalost, dopustilo je da jedan od faktora, od vanjskih faktora koji će utjecati na našu vrijednost su te društvene mreže. Lajkovi, tko ima više lajkova, čiji status, čija slika, ljudi se puno pretvaraju, puno glume, puno nisu svoji kako bi dobili lajkove, kako bi dobili vrijednost, jer lajkovi ti daju vrijednost. Tako nas barem društvo uči, iako to zapravo nije istina. To ti daje prividnu vrijednost, ali dobro, idemo malo da vidimo još o tome svemu šta nas to društvo uči. Znači, nažalost ima dosta ljudi koji stavljaju svakakve slike, malo pretjeruju, malo glume, malo da imaju tu neku masku. Znači, u stvarnom životu je jedna stvar, jedna priča, jedan način života, a na društvenoj mreži, Facebook najčešće, je skroz druga stvar. Zašto? Kako bi im to dalo neku vrijednost. I onda dosta ljudi se opterećuje sa svime time. Kako mi je ispala slika, kako izgledam na onoj slici na kojoj sam označen, da li ta slika ima veliku vrijednost, da li sam dobro ispao, da li ću dobiti dosta lajkova. To sve, znači, ovaj video koji sada snimam, vrijednosti društvene mreže, to sve, znači, proizlazi iz zajednički izvor u nama. Znači, tražimo vrijednost u stvarima izvana. Već sam snimio nekoliko videa, ovo je samo još jedna tema, društvene mreže. Znači, društvene mreže su samo još jedna stvar neka izvana koja bi nam trebala kao dati neku potvrdu naše vrijednosti. Ako imamo puno lajkova, ako imamo super slike, ako nam ljudi stavljaju lijepe komentare u naše slike, onda se mi osjećamo prihvaćeno, voljeno. Osjećamo se da imamo veliku vrijednost. Pa ovako, htio bih vam reći da možemo to zaobići, možemo biti slobodni. Možemo staviti i one slike na kojima dobro izgledamo i na one na kojima ne izgledamo dobro. Možemo biti svoji, možemo biti opušteni. Budite na društvenim mrežama onako kako ste u stvarnom životu. E, to je sad malo teško. Zato jer, to jest, nije teško dok se naučimo osvijestiti svoju vrijednost iznutra. Dok znamo da naša vrijednost dolazi iznutra, a ne da naša vrijednost ne ovisi o broju lajkova, o komentarima, o bilo čemu drugome izvana, pričao sam već. O tome da budemo priznati od prijatelja, o tome da dobijemo potvrdu od naših roditelja, o tome koliko imamo plaću, o tome da li smo sami ili smo u vezi. Znači, naša vrijednost dolazi iznutra. Meditirajte, čitajte knjige, koristite razne tehnike za koje ste čuli da su dobre i da daju rezultate. I bit ćete puno slobodnija osoba, puno sretnija osoba, nećete se opterećivati sa nekim brojem lajkova ili kako ste ispali na nekoj slici. Boli vas briga. Opustite se. Ja mislim da previše ljudi se brine što će netko drugi reći, što će drugi misliti. Ajme meni, gle ovu sliku, ajme meni, gle ovaj status, gle ovaj komentar, šta će sada drugi misliti. Kada ja osvijestim svoju vrijednost unutar sebe, na razne načine, rekao sam već, baš me briga što će drugi misliti. Ja znam da sam ja vrijedan. Ja volim i prihvaćam sebe. I tako dalje, i tako dalje. Tako da, eto, moj savjet bi bio da budete slobodni, opušteni, sretni, da ne brinete što će drugi misliti, da ne brinete kako ćete izgledati na nekoj društvenoj mreži, kako ćete se vi prezentirati javnosti. Opustite se. Shvatite da je vrijednost u vama. Da imate puno toga za ponuditi ovom svijetu, prijateljima, partnerima, sebi. Shvatite koliko imate vrlina, pogledajte sve svoje dobre strane. Koncentrirajte se na to, na ono što ste postigli, na svoj uspjeh koji je često zanemaren, često uzimamo to zdravo za gotovo. Na sve one uspjehe i male i velike, znači to sve dolazi iznutra, ne treba nam ništa izvana za ove sve stvari, a možemo osvijestiti svoju vrijednost.
I onda smo, evo, kao što sam već rekao, onda smo slobodniji, opušteniji i sretniji. To bi bilo sve od mene za danas. Uživajte i vidimo se opet uskoro.